zapravo... Nije došao nikom. Evo zvonko. Samo što nije počelo, cure su tu. Ja sam u tome. Kakav je osjećaj? One kažu da su jako zadovoljne, družimo se i nije im bitno ko će pobijediti. Ovo je peta revija, ali stvarno isti osjećaj kao kod prve. Stvarno to moram priznati. Jednostavno, toliko sam sretan da su djevojke zadovoljne, da, jer ovo sve radimo na kraju upravo radi njih. I naravno, ovaj susret, ovaj cijeli projekt ima tu nesretnu kategoriju izbora najljepše, ali bez toga bi bilo malo onako i za njih i za nas, bez tog adrenalina koji bi stavio. Ovdje je prije svega druženje, cilj je druženje, upoznavanje, potpora njihovom radu, očuvanju tradicijske kulture i to smo uspjeli. Imaju fenomenalne narodne nošnje, doista neke od njih nisam nikad vidjela. Svake godine nas iznenade kako izaberu nošnje, u stvari što donesu, znate, to su neki rariteti koje zaista, mislim, i onda vidimo koliko je raskoš, koliko je to različito, koliko je bogatstvo tih nošnji u nekim manjim užim lokalitetima. Najbolje su mi bile ove predstavnice Srbije, ove godine razmišljaju s kojom će nošnjom doći iduće godine. Već sada. Dobro, ovako, koliko imamo cura, iz koliko zemalja? Ja znam da je po popisu 19 cura, ne znam koliko je zemalja, mislim da je 17 zemalja. Hvala. I evo, petu godinu za redom, vi ste od samih početaka tu. Tako je, Hrvatska matica iseljenika, evo, podupire projekt, krenuli smo, dakle, da, pogotovo da njegujemo taj dio kulturne baštine i očuvanje kulturne baštine Hrvata izvan Hrvatske. Taj dio, kad govorimo o Hrvatima izvan Hrvatske, govorimo o hrvatskom iseljeništvu, govorimo o nacionalnim manjinama i govorimo o Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Oni su, Hrvati u Bosni i Hercegovini su posebna kategorija. Ono što je nam bitno je očuvanje hrvatske kulture, da povežemo mladost, ljepotu tih naših djevojaka koji vuku korijene iz Hrvatske, iz ovih krajeva, i ono što je najbitnije, dakle, ljepota tih nošnji, da su i one upoznate sa tom kulturnom tradicijom od kuda dolaze njihovi roditelji, bake, djedovi. Evo, nekada to je četvrta i peta generacija. To je ono što je pozitivno. Evo, kao što smo danas imali prilike vidjeti, sve znaju i hrvatski jezik, naravno ne toliko dobro kao mi, ali to je ono što je pozitivno, da neko iz treće, četvrte generacije Hrvata izvan Hrvatske zna hrvatski jezik. Zapravo to je jedan od ciljeva ovih okupljanja i ovih natjecanja, odnosno revija, da djevojke uče hrvatski jezik. Tako je, i hrvatski jezik, evo i hrvatske narodne pjesme, i samim time što nose narodne nošnje pretežno iz onoga kraja od kuda su njihovi roditelji, odnosno djedovi, bake, ovisno koja su generacija, one uče i, ajmo reći, zemljopis Hrvatske i ovih krajeva od kuda potiču, tako da je to i edukativni dio više nego, sve su one lijepe, ali manje se gleda na tu fizičku ljepotu koliko na tu duhovnu jednu ljepotu i kulturnu ljepotu. Stvarno je zanimljiva, iz Podravske Baranje je ova nošnja. Da. Da, je li to naslijeđena ili posuđena? Posuđena je nošnja, nije moja, nažalost, ali da, posuđena je, veoma je bogata i svečana nošnja, i da, tu su udate žene nosile za blagdane. I evo, što očekujete od ovog večerašnjeg izbora, od revije? Pa eto, nadam se, mi smo već jedan dana skupa, evo, cure, putujemo i družimo se, tako da nadam se da će ova večer biti lijepa i radosna i da se baš vidi šta hrvatska etno baština nudi. Da. U ovom tjednu? Da. Bili smo u Livnu, ja sam iz Livna, biti mama mi je iz Livna, tako da mi je naravno super bilo u Livnu, ali također smo bili u Solinu i u Imotskom, u Sinju, bili smo u muzejima, stvarno je bilo super. Evo, reći ćete nam kako se zovete, od kuda ste? Dobar dan, moj ime je Rajica Gunstek, iz Bolivije. Narodna nošnja, od kuda je? Je u Sunja, Hrvatska. Kakve korijene imate sa Hrvatskom, od kuda? Moj djed iz Hrvatska i jo, ne znam, ja želim ići zašto moj
moj obitelj je u Hrvatska i za mene je jako super. Ok, hvala. Hvala ti. Posjetite na Facebook stranice udruge Stečaj sa 2252 osvojena glasa.
sljedeću godinu nema zahtjevnih poglavlja. Molim vas još jedan veliki aplauz za Martinu Lovnić iz Vojvodine. Evo, podučit ćemo i nagradu.